Dobar vam dan, gledate podnevni Dnevnik. Mještani općine Unešić i članovi eko udruga sa šibenskog i splitskog područja ne mire se s gradnjom Centra za gospodarenje otpadom Splitsko-dalmatinske županije u Lećevici. No, odlučili su promijeniti strategiju. Umjesto prosvjeda organizirali su krštenje višestoljetnih hrastova, želeći upozoriti na vrijednost i potrebu zaštite netaknute prirode toga kraja. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Imenima svetaca, hrvatskih vladara, važnih osoba iz crkvene i nacionalne povijesti, kršten je 21 hrast na predjelu Zmajevac kod Unešića, na samoj granici Šibensko-kninske i Splitsko-dalmatinske županije. Impozantna stabla životnog vijeka od nekoliko stotina godina u neposrednoj su blizini mjesta gdje se planira graditi Centar za gospodarenje otpadom Splitsko-dalmatinske županije. Kad sam tu vršio razna istraživanja, geološka i hidrogeološka u ovoj okolini, onda se vidjelo da je to vrlo okršeno, da ovdje imate i dubokih i plitkih speleoloških objekata, da ovdje imate naslage koje su jako propusne i da se o tome treba voditi računa. Potvrđuju to fotografije koje su snimili speleolozi. Protiv gradnje centra u oazi netaknute prirode ustali su svi naraštaji i sve društvene strukture Unešićkog kraja. Jer vi možete sve kupiti, i znanost, i struku, i studiju, ali ne možete kupiti ono što smo mi naslijedili rođenjem na ovom prostoru, ljubav. Jer mi se s ljubavlju za ovaj prostor borimo i sigurno nećemo to dopustiti. Svim silama, ne znam tko što mislio, ali ću stati u obranu ovih prostora. Oko krštenih hrastova čak je 7 bunara i izvora vode koji, tvrde mještani, nikad ne presušuju. Neovisni stručnjaci okupljeni uz eko udruge stoga upozoravaju da bi eventualna onečišćenja kroz propusno krško tlo podzemnim vodama lako stigla do Krke i Jadra, rijeka koje pitkom vodom opskrbljuju Šibenik i Split. Bilo je to sve u Dnevniku. Iduće vijesti su u 16:45. Budite s nama.